Ove godine boksački klub Klis slavi svoju veliku obljetnicu, 20 godina postojanja, i tim povodom očekuje nas pravi boksački spektakl. Što to možemo očekivati ovaj petak? Da, evo, boksački klub Klis slavi dvije dekade postojanja svoga. Povodom toga smo organizirali međunarodnu boksačku reviju gdje će nastupiti boksači iz reprezentacije Njemačke, Slovačke, Češke, Slovenije po zadnjim najavama, jedan dio reprezentativaca Hrvatske i tri boksača iz boksačkog kluba Klis. Sudeći po ovome što smo čuli, Klis Smackdown bit će pretjesan za sve koji će željeti pogledati ove mečeve. Pa je, bit će za sviju mjesta, nadamo se, cijeli taj program će biti i na državnoj televiziji izravan prijenos, tako da svi oni koji neće moći doći moći popratiti to i na televiziji. Kakva je inače situacija u klubu, imali dosta mladih ljudi koji su ovako zainteresirani za boks? Pa da, usporedio bih se na sami početak kluba. Inače, klub je osnovan na inicijativu dragovoljaca Domovinskog rata 96. godine, kada su oni dolazili s terena gdje se trebali u toj pauzi negdje rehabilitirati, tada je klub pomogao da se snađu i da to vrijeme koje provode da mogu trenirati. Iza toga se počelo aktivno sa boksom. Evo, uspjeli smo tih 20 godina izdržati, bilo je teških trenutaka. Uspjeli smo prije 14 godina useliti i u ovu trošnu staru školu županijsku. Ona je cijelo rekonstruirana kroz ovo vrijeme, promijenjeno je krovište, napravljeno vanjsko igralište, malo nogometno, nova teretana. Evo, očekujemo i do kraja ove godine da ćemo i njih promijeniti, tako da ćemo imati stvarno fantastične uvjete za treniranje boksa. Isto tako napomenuo da je boksački klub Klis jedini klub u Hrvatskoj koji djeluje na području neke općine. Svi klubovi boksački se nalaze u velikim gradovima, tako da nije jednostavno imati takav jedan klub u ovako malom mjestu. Jelena, evo, spremaš se večeras za veliki meč koji će biti u petak. Kakva su očekivanja, imali treme? Pa mala je trema i voljela bi pobijediti, naravno. Kako izgledaju pripreme od kada se baviš boksom? Kako to da jedna cura je krenula u taj sport? Boksom se bavim 1,5 godinu, treninzi su jako teški, traju do 2 sata. Trening koji sam se počela baviti, tata mi je trener, tako da je on imao najveći utjecaj i drago mi što sam se time počela baviti, jer to je meni sad san koji bi volila što više biti u tome što duže. Što kaže ekipa? Ipak si ti jedna nježna cura za jedan tako poprilično grubi sport. Pa da, svima je čudno to, ali eto, navikli su se. Je li ti drago što je jedan ovakav meč imaš u svom rodnom gradu, u Klisu? Da, naravno, od moje teritorije, pa je odmah jednostavnije i lakše. Od kada se baviš boksom? Od prilike 3 godine. Ja sam počeo sam kao rekreativac, sad sam već intenzivno i volim to što radim i gustam. Je li teško ili naporno? Pa naporno je, ali to mi je ispušni ventil, tako da sve to prolazi vrlo dobro. U petak te očekuje borba, protiv koga se boriš i što očekuješ? Očekujem pobjedu, naravno, zato i treniram naporno. Stvarno još iskreno ne znam ime protivnika, ali nije mi važno, sam spreman, tako da može doći. Kako izgledaju same pripreme, koliko dugo se već pripremaš za taj meč? Pripremamo se cijelu godinu, treniramo, ali intenzivno za meč otprilike 2 mjeseca. Trenizi su svaki dan, 7 puta tjedno. Trening izgleda, ujutro se oko 6.30 probudim, lagano trčanje, 5-6 km, posao, iza posla večera i opet trening. I tako iz dana u dan, trening, posao i uglavnom to je to. Bez obzira na spremu, svi kažu da je najteže boriti se kući. Jel ti imaš tremu, kako će to izgledati u petak? Pa da, naravno imam tremu, najteže boriti se kući pred svojim gledateljima, svojom publikom, znaš da će doći svi koji te znaju. Pritisak je, ali spreman sam, tako da se nadam da će sve proći vrlo dobro. Sad kad smo upoznali mlade Kliške Nade, iako će biti revijalne borbe, nadamo se da će pobijediti. Ajmo ponoviti točno mjesto radnje, vrijeme radnje i tko sve može doći. Znači, na Klis Smackdownu 15.7. u 21 sat, međunarodna boksačka revija koja organizira boksački klub Klis povodom 20 godina postojanja.